2020. godina biti će u Labinu u znaku velikog povijesnog događaja, a to je obilježavanje 500. godišnjice rođenja Matija Vlačića Ilirika. U sklopu toga održat će se 5. međunarodno znanstveni simpozij Matija Vlačić Ilirik. Priredit će se i prigodni edukativni leci za učenike osnovnih i srednjih škola, a udruga Teatar Naranča iz Pule osmislit će predstavu o Vlačićevom burnom životu. Ovo je samo dio programa koji su članovi programskog odbora potvrdili na jučerašnjoj sjednici. U sklopu sjednice potvrđeno je kako će program započeti 3. ožujka u školi Matija Vlačić Ilirik, i to je na dan kada se Matija Vlačić Ilirik, najslavniji Labinjan, reformator, teolog, lingvist, filozof i crkveni povjesničar, rodio. Budući da se radi o opsežnom programu koji će trajati gotovo 8 mjeseci, članovi odbora odlučili su da će program i nadalje ostati otvoren za uključivanje sa svojim prijedlozima i idejama građanima Labina, ali i svim ostalim partnerima iz Hrvatske i Europe. Kad kažem dakle da sam uspio i ja osobno pridonijeti ovom programu, onda je to činjenica da onaj tjedan nakon Uskrsa, odnosno konkretnije 15. travnja, bit će u srcu Europskog parlamenta na najboljoj lokaciji 3. kata organizirana izložba upravo o Matiji Vlačiću Iliriku. Dogovorena su tako i događanja u Zagrebu, Osijeku, a u Beču i Regensburgu će se ove jeseni održati 3 znanstvena skupa na temu Vlačića. U Wittenbergu će grad Labin postaviti ploču na kuću u kojoj je živio Vlačić. Od događaja koji će se održati u Labinu izdvaja se 5. međunarodni znanstveni skup Matija Vlačić Ilirik, izdavanje edukativne knjižice za učenike labinskih osnovnih i srednjih škola, produkcija i izvedba kazališne predstave o životu i stvaralaštvu Matije Vlačića Ilirika, dokumentarni film HRT-a o životu i radu Vlačića, izložba vrijednih knjiga u Narodnom muzeju Labin. Da svako od nas zna zašto je upravo Matija Vlačić Ilirik osoba takva jaka, osoba koja je napisala preko 300 knjiga, napisala preko 50.000 stranica, osoba koja je bila ispred svog vremena, jedan od najvećih umova Europe u tom trenutku i rodio se u našem Labinu, u našoj Istri, u našoj Hrvatskoj. Moramo biti ponosni, zahvalni i toliko jaki da to znamo dignuti, i ono najbolje što je Matija Vlačić propagirao, primijenimo u svakodnevnom današnjem životu. Članovi programskog odbora obilježavanja 500. obljetnice uz predsjednika Valtera Glavičića su i Danijel Mohorović, Danijela Mohorović, Tulio Vorano, Vedran Kos, Dijana Muškardin, Loredana Ružić-Modrušan i Borjan Batagelj.